A slavi i Zagrebački zoološki vrt i to 91. rođendan. Pripremljeni su mnogobrojni zabavni i edukativni sadržaji te svojevrsno putovanje kroz vrijeme. Za one koje zanima kako je vrt nekada izgledao i što ga čeka u budućnosti. Fešta u Zagrebačkom carstvu životinja. Pa 91. rođendan, osjećamo se vrlo mladi. Rekao bih da je ovo te 91. godine jedna od najvećih prijelomnih godina za zoološki vrt, upravo zbog modernizacije. Modernizacija nije pokvarila rođendansku zabavu. Što vam se najviše sviđa i se dobro ovdje zabavljate? Meni se ovo najviše sviđa. I meni. A što je to? Majmuni, lakuni i kovnjače. Odlično se zabavljamo, došli smo iz Slovenije. Jako lijepo. Vidim da se puno stvari još gradi, da puno životinja nema, ali mislim da je to jako veliki napredak. Poseban rođendanski dar je neobična izložba Divlje srce grada, koja stanovnike vrta spaja s poznatim gradskim vizurama. U mom svijetu je moguće da, dakle, paličnjak se penje po Sljemenskom tornju, da se konačno ti morski lavi okupaju i mandušaca, da nisu samo u zološkom. Danas u Maksimiru stanuje više od 300 životinskih vrsta i 3000 jedinki. Među njima i najveći gušter na svijetu, koji može dosegnuti i 3 metra. Komarski varan je najveći gušter danas živući na svijetu, jedna prilično rijetka životinja koja živi isključivo u Indoneziji na nekoliko malih otočića. Zagrebački zoološki vrt može se pohvaliti još jednom novosti. Poznati prognozer Tapir Robi dobio je nasljednika, bjelorukog gibona Kentija. Rođendanska proslava. Lana, ne moramo brinuti, vidjeli smo, Hrvatska će pobijediti Tursku. Sjajno, mi u to i vjerujemo. Kakvo je ozračje u reprezentaciji? Sjajno, evo, odbrojavaju se posljednji sati do... Javit ćemo im da i zoološkom vrtu prognoziraju pobjedu.